Iako ne škripe gume i ne gori asfalt, Formula je ipak stigla u Hrvatsku. Zadar je sljedećeg vikenda domaćin utrke svjetskog prvenstva motornih čamaca, a Hrvatska televizija donosi vam najzanimljivije detalje iz vožnji najbržih morskih vukova. Subotnja i nedjeljna večer rezervirani su za Formulu 2000. Najbolji su u Zadru. Budite i vi u njihovu društvu. Zašto je Milka tako nježna? Opusti se, zato ćeš nam dati mnogo dobrog mlijeka. Idemo, djevojke, samo masirajte, bez razgovora. Zato što naše krave daju svoje najbolje mlijeko, od kojeg je Milka čokolada tako nježna. Malo nježnosti nakon naporne šetnje. Da, premorena sam. Šteta što ovdje nema masera. Milka, najnježniji užitak. Dobitnik zlatne medalje za kvalitetu. Brisel Mont Selection 2003. Zlatorog, jako dobro pivo. Iz American Expressa. Nazovite odmah 0800 3775 54. U Novoj Viti, kako se možete sami pregledati kod kuće? Odigrajte loto 7 od 39. Osvojite jamčani jackpot od 2 milijuna kuna. Koliko ste daleko spremni ići da biste dobili pažnju? Samo trebate doći do prve poslovnice Erste banke, jer ste vi na prvom mjestu. Čekaj! Wow, imaš svježu obojenu kosu. Ne, pogledaj bolje. A nešto si učinila s njom? Obojila sam je prije mjesec dana. Novi Nivea Hair Care šampon za obojenu kosu. Njega je zaštita za obojenu kosu. Ali imam novu haljinu. Da, vidim. Help me to find some better things to do with my time. Girl, you're so fine, fine. You gotta help me see the line. Izuzetno uspješna akcija Ovo za novo nastavlja se za sve Opel modele uz uštedu do 2222 eura. Nakon farbanja boja je super, ali poslije nestane. Ispere se, izbljedi. Kosa je bez sjaja. Izgledam loše. Siva kao miš. Nakon DAV šampona i regeneratora boja oživi. I to se vidi. Boja je tako intenzivna, svježa, sjajna. 1/4 hidratantnog mlijeka. I to bi bilo to. Kosa postane tako prekrasna, sjajna, zabljesna. Osjećam se odlično. Da! DAV, to je prava boja za mene. Super. When we want to love, we love. When we want to kiss, we kiss. With our little petting, we're getting some fun out of life.